Dubrovnik, biser Jadrana, turistička meka, ali i grad sporta, vaterpola, odbojke, džuda, košarke i mnogih drugih. Projekt Hrvatskog olimpijskog odbora, Glas žena u sportu, okupio je 30 predstavnica iz nogometa, odbojke, košarke, džuda i vaterpola. To je projekt koji sam ja predložila nakon što sam dobila nagradu za žene u sportu zbog inzistiranja na tome da se uvjeti pod kojima se sportom bave muškarci i žene, odnosno sportaši i sportašice, ujednače, odnosno približe mogućnostima za postizanje rezultata za oba spola jednako. Kako moje iskustvo, a dosta je dugotrajno prikupljeno, govori da u našem okruženju zapravo nam fali znanja i da bi same sportašice mogle puno više napraviti na poznatosti svojih sportova za koje su se odlučile. I je potrebno da ih se nauči na kako bi se mogle brendirati na tom istom slobodnom prostoru da postignu određene rezultate za svoj sport i za takve uvjete. Održali smo te radionice, seminare u Zagrebu, u Osijeku, u Šibeniku, u Puli, u Rijeci i evo nas sad u Dubrovniku. Na neki način svugdje nam se potvrdilo isto. Naše sportašice i trenerice su dolazile i sutkinje iz nekih sportova, dakle zainteresirane su da vide šta im nosimo i šta radimo na tom projektu. I prvo mi prikupljamo materijal, drugo sasvim sigurno one će sa tim nekim orijentacijskim znanjima moć naći primjene i vlastiti izraz, a mi ćemo prikupiti materijal i snimljeni i teorijski i s njime ćemo izaći na svjetskoj konferenciji koja će biti organizirana do kraja ove godine. Standardna radionica, ponašanje pred kamerom, izazovi društvenih mreža, stvaranje stereotipova i ovog su puta Dubrovkinjama bili itekako zanimljivi. Pa sigurno jedno nezaboravno iskustvo za sve prisutne tu na radionici, jedna izuzetna prilika za sve mlade cure, za žene koje su u sportu, koje jednostavno nisu do sada bile upoznate sa dosta nekih finesa na kojima se griješi i stvarno u stručni tim koji je tu bio, super nam je došlo da nam se objasne neke stvari. Pa mix zona, na primjer, koja je stvarno problem općenito sportašima, samo ne i curama, znači zatekneš se u situaciji, puna adrenalina, ne znaš što ćeš reći i super je kad ti neko s druge strane kaže u čemu vidi problem i koji su jednostavno nedostaci u toj cijeloj priči. Znači i mlađim curama i ekipi općenito prenijeti ove dojmove odavde, ali naravno nadam se da ne stajemo samo na ovoj jednoj radionici u Dubrovniku, da će se ovo sigurno ponoviti još koji put. Svakako izvrsna inicijativa, odmah čim sam čula za ovo, oduševila sam se, ovakvih stvari treba više, ali sad nakon cijele radionice, nakon svih stručnjaka s kojima smo imali priliku danas razgovarati, surađivati, pitati i razmjenjivati svoja iskustva, stvarno mislim da je briljantna ideja i drago mi je da se to okrenulo prema sportašicama, prema mlađim kategorijama koje to zaista trebaju i kojima će sigurno biti dosta medijskog prostora u budućnosti i smatram da će ovo biti korisno kako za njih, tako i za njihove klubove. Kako super mi je to da smo imali priliku odmah konkretno simulirati preskonferenciju, simulirati tu mix zonu, to mi je stvarno, mislim da će koristiti svakome od nas, ali ovo što se tiče društvenih mreža i ovog drugog dijela koje smo isto također obradili, smatram da je to neka budućnost i da još mlađe kategorije nisu svjesne toga koliko je to važno i koliko imamo mogućnosti, znači, na društvenim mrežama kreirati svoje osobne odnose s javnostima, što nam može pomoći kako u privatnom, tako i u poslovnom životu. A mislim da je ovo rad na sebi, kako mi radimo i na sportskim terenima, radimo i privatno i smatram da definitivno radionica je korisna i nadam se da će odaziv biti još veći u budućnosti. Tijekom radionice u simulacijama ponašanja pred kamerom i ovoga smo puta čuli itekako dobre misli vezane za sport u Hrvatskoj, ali i šire. Što se tiče hrvatskog sporta općenito i nastupa na olimpijskim igrama, moram reći nažalost da očekujem pad. Očekujem pad upravo iz razloga koji sam malo prije spomenuo i mislim da se hrvatski sport boji sa
sa lošom infrastrukturom prije svega. Mislim da je to jedan veliki problem u hrvatskom sportu i naravno na lokalnoj zajednici prije svega, gdje praktički gradimo sportaše, jer amaterski sport je temelj svega. Sve je to divno i krasno gledati ove sve divne dame ovdje i neke su reprezentativke i ja im čestitam od sveg srca, ali mislim da je amaterski sport ključ hrvatskog sporta i razvoja. Jer iz amaterskog sporta mi praktički idemo u profesionalne vode i polučujemo neke rezultate koje donosimo Hrvatskoj. Tako da mislim da hrvatski sport zaslužuje više, da zaslužuje veći budžet od hrvatske države, jer hrvatski sportaši su brend ove države i najbolji ambasadori Hrvatske sigurno u svijetu. To mogu sa sigurnošću reći. Mislim da je zapravo, ja osobno mislim da ćemo u budućnosti, ukoliko ne počnemo više ulagati u infrastrukturu i povećamo budžet za sport, da ćemo imati ipak lošije rezultate. Jako zanimljiv i hvale vrijedan projekt koji smatram da je stvarno potreban svim sportašima, naravno, evo, s obzirom da predstavljamo ženski spol i sportašicama. Krenula bi od zadnjeg. U Hrvatskoj osobno nisam sudjelovala nikad na ovakvom jednom projektu. Dok sam studirala u Americi na koleđu, jesam, upravo bila sam dio reći ovog vašeg prvog dijela što ste rekli, gdje se osoba snima kamerom pa se kasnije postavljaju i on isto tako evaluira kako je ona prezentirala to, postavljaju im se pitanja sa zamkama. To smo osobno imali, nažalost, samo kapetani ekipa, nisu to imale ostale moje suigračice, što sam smatrala u tom trenu je stvarno potrebno svima njima. Mi smo imali predstavnika Jason Jacksona iz Miami Heat NBA ekipe i koji je stvarno nama u tom momentu jako puno pomogao. Osobno imala sam problema sa davanjem izjava, pogotovo uživo. Jednostavno, koliko god izgledala kamera tako mala, predstavljala nama neku određenu nervozu. Neka je teško i dati izjavu kad si vruće glave poslije utakmice, treba se doslovno umiriti, smiriti, ne prikazati sve onako doslovno kako ti razmišljaš u tom trenu, jer to nekad nisu ni prave riječi. Ali svakako da je ovakvih projekata više, da je ovo nešto s čim se susretu i mladi sportaši, mislim da bi bilo lakše svima njima i bilo bi puno i nama udobnije, a pogotovo njima koji su tek na početcima, da shvate da ovo nije bauk, da jednostavno da se osjećaju komodno, i mislim da bi puno ljepše stvari izašle iz njih, da bi puno elokventniji bili. Mnoge cure stvarno imaju jako velike treme kad daju izjave i to sve, i tako da ne znaju ni kako se ponašati ni što reći, tako da mislim da ova radionica će stvarno koristiti curama koje dođu poslije na nju. Pa mislim da je judo općenito jako podcijenjen sport što se tiče Hrvatske i Balkana, s obzirom da je on treći najzastupljeniji sport na olimpijskim igrama nakon plivanja i atletike i drugi sport koji je najprakticiraniji u svijetu nakon nogometa. Pa što se tiče saveza, oni mogu samo raditi dobar posao zato što imaju dobre sportaše koji pomažu pri tome, tako da mi smo u biti razlog zašto su oni dobri. Fali ovog profesionalizma kojeg danas vidimo na ovom predstavljanju i evo, drago mi je što ste vi danas došli i pokazali nam u ovom praktičnom dijelu, fali profesionalizma u novinarstvu. Evo. I drago mi je da to mogu izgovoriti na ovoj radionici. Što je dakle pokazala ova dubrovačka radionica? Upravo smo završili 7. radionicu projekta Glasa žena u sportu. Jedna je od najposjećenijih koje smo imale. Ono što nas veseli da su došle djevojke iz raznih momčadskih sportova, da smo imali predstavnice, na primjer, vaterpola, košarke, odbojke, džuda. Zahvaljujemo jako djevojkama što su došle, sportašicama što su došle. Želimo i nastaviti u istom tonu i ovo nam daje jedan poseban zamah da to i radimo dalje, jer odaziv i komentari koji su slijedili nakon same održane radionice bili su iznimno dobri i sa jako puno zahtjeva za ponavljanjem istih.